Navijači mogu još uvijek platiti dionicu Dečki, mažoretkinja su nušla. I to je zračenca. Trube! Slavo, mekni nos kad ideš nutri. Aj sam ovo gule. Danas bi volao počerveniti, ne? Mi se usira. Pa ne, ovo, ja sam tobe postavljeno. Pa šumita sva se trese. O, Ivića. Je, za koleno. Ajde, ruka, ide. Nemoj da jede. Nemoj jezik paziti. Nemoj da lažu. Nemoj lažu. Navijači još uvijek mogu uplatiti internu kladionicu u prostorijama kluba. Cijena jednog listića je 10 kuna, a dobitnik ili više njih dijelit će dobitak pola sa klubom. Karlovačko, ne Karlovačko. Divno sam ju baviti. Dobro snimko. Igore, vrstu na mjesto. Pusti ti to. Provaj! Ispričavam se treneru gostujuće ekipe. Samo sam. Sudac kasi, boks sjeo! Nas gosti nisu snimali. Dobre. Pucka ta hitila. Sam je zanimljivije lijevo. Snima kako je ovo mjesto ono. I daj! Kako se ne iši Split? Inače dobro, više. Gosti ima je linjaka, nemoj samo glovo. Slavno. Pazi! Ima vrša. Ne! Ode parabo. Odigrati internu kladionicu koju je organizirao nogometni klub Budućnost. Cijena jednog listića je samo 10 kuna, a dobitnik ili više njih dijelit će sa klubom pola. Idemo štovani gledatelji, jednim aplauzom da nagradimo muziku i ove lijepe cure.
Znači, obio ekipa, još uvijek možete uplatiti internu kladionicu u prostorijama kluba. Cijena jednog listića je samo 10 kuna, a dobitnik ili više njih dijelit će sa klubom pola-pola. Sad, dragi gledatelji, dok čekamo da se padobranci spuste, zamolio bi načelnika općine Vidovec, gospodina Brunija Hranića, da uruči poklon općine veteranima Nedjeljanca za osvojeno drugo mjesto na državnom prvenstvu Hrvatske kategorija veterana koje se igralo u Splitu. Molim predstavnika veterana Nedjeljanca da primi poklon, a vas navijače pozivam na jedan veliki aplauz, jer nije mala stvar biti drugi. Ajmo, dragi gledatelji, nagraditi ovog hrabrog metača. Bravo! Varga, 10. Anđelko Posavec, 11. Vlado Grđan, 12. Ivica Svačko, 13. Vit Novački, 14. Dejan Presečki, 15. Jurica Cafu,
16 Darko Ozmec i 17 Dražen Zavrtnik. Trenere domaće ekipe Damir Lacko, liječnik gospodin dr. Jasek Korafajec, fizioterapeut Branko Stipan. I Miroslav Tavrić, gospodin autoprijevoznik Mladen Flajšman iz Vodislavca. Ujedno se još jedanput zahvaljujemo firmi Fotex koja će danas darivati trenirku koja će biti dodijeljena najboljem igraču današnjih susreta, a taj igrač moći će sutra podići trenirku u firmi Fotex. Ulaznice nemojte bacati, dragi navijači, jer baš vi možete postati vlasnikom vrijedne nagrade. Miro, nedaleko, staješ njim. Pozivamo navijače na fer i korektno navijanje. Tico! Dečki, nemojte govoriti. Niste stavili. Dajte nek nabiju.
Bijegu. Ide Luksi! Cinzo! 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 Primi se igrača, nema Mirja ga pokrivati! Bravo!
Cico! A on je tu! Ti pokrivaš drugo, ne dvojete na jednu! Bravo! Bravo! Kiki! Rezultat utakmice Budućnost Vidovec Nedeljanec 0:0. Još jedan pot za gledatelje, nemojte bacati ulaznice jer možda baš vi možete postati dobitnikom vrijedne nagrade. Izvlačenje biti će odmah po završetku utakmice.
budućnosti. Dakle, trenutni rezultat utakmice, velike utakmice, prvenstvene utakmice prve županijske nogometne lige, budućnost Vidovec Nedeljanec 1:0. Strelac Slavko Melnjak. Budućnost Nedeljanec 1:1, strijelac Dario Kuščev. Prvog žutog kartona u ekipi Nedjeljanca. Karton je dobio igrač broj 9 Radovan Sambolec.
loptu dole tamo.
Che comida è? Ma è la strada della...
Prvo poluvreme završeno je rezultatom 1:1. Strelci za domaćine bio je Slavko Meljnjak, a goste goditak je postigao Dario Kušter. Znači kako trebalo 100 marki zasluži za Peleda sliku. Evo ga i Andrija Ribić. Da izjavim za biti super.
Može jedno, tu sam 20. To nada. Radio sam sve i svašta uvijek šta sam ja. I dok sam se skipaš, mena jedna luda. Lipe cure pokoje mi manjuši bez truda. Mare grade, nisu da se vrate. Ani moja lipa mala, ti si moćan mor. Mare grade, nisu da se vrate. Ani moja lipa mala, ti si moćan mor. Odamo počast jučer preminulom gospodinu Ivanu Tomiši, velikom prijatelju nogometne lopte. Neka mu je vječna slava i hvala.
pičkice, malo vas je, pičkice, malo vas je, pičkice,
Zema. Evo prve izmjene u ekipi Nedjeljanca. Igru je napustio igrač broj 7 Dario Kušćer, a u igru je ušao igrač broj 15 Miljenko Zeba.
Evo druge izmjene u ekipi Nedeljanca. Igru je napustio igrač broj 4 Emil Bistrović, a ušao je igrač broj 14 Kristijan Težak. Go!
Idite pa kanti, vraćamo se tamo! Luci! Evo promjene rezultata, Nedeljanici povedu 2-1, strelac Kristijan Težak. Prve izmjene u ekipi budućnosti igre napustio igrač broj 7 Miroslav Golubar, a ušao je igrač broj 13 Vid Novački.
Ovo javo. Imamo još jedne izmjene u ekipi budućnosti. Igra je napustio Vlado Bržan broj 11, a ušao je nakon dužeg vremena igrač broj 16, Darko Ozmec. Posljednja je izmjena u ekipi Nedeljanca, igraju na pustu igrač broj 11 Damir Hajsov.
A u igru je ušao igrač broj 13 Daniel Ljubek. Utakmica završila u stilu velikog derbija.
pobjedom ekipe Nedeljanca 2-1. Poštovani gledatelji Varaždinske televizije, nakon 12 godina prvenstvenu utakmicu u velikom derbiju Prve županijske lige igraju Budućnost iz Vidovca i Nedeljanec. Upravo zbog toga, kao najavu ovog središnjeg nogometnog događaja, pozvali smo na kratki razgovor vodeće ljude, čelnike tih klubova, gospodina Dubravka Zavrtnika, predsjednika nogometnog kluba Nedeljanec, i domaćeg predsjednika nogometnog kluba Budućnost iz Vidovca, gospodina Stjepana Biškupa. Pa zamolit ćemo ih da nam kratko najave ovu utakmicu, kakva su očekivanja, kakva je atmosfera ovaj tjedan, sve se više atmosfera pali iz dana u dan. Šta drugo reći, time je sve rečeno, igra prvi i drugi na tablici, atmosfera Vidovec gori, očekujemo 1000 ljudi na utakmici, sve je spremno za početak velikog derbija i očekujem da će biti fair, korektna utakmica i mislim da je Budućnost ima kvalitete, pokazali smo tokom dosadašnjeg prvenstva i mislim, očekujem sigurno pobjedu. Gospodine Zavrtnik, atmosfera u Nedeljancu Ja bih prije također... svega pozdravio sve gledatelje VTV-a, posebno gledatelje sportske emisije ZOM. Pozdravljam sve naše vjerne navijače. Što se tiče same utakmice, mislim da to je derbi i derbi Prve županijske lige i derbi i lokalni derbi. Mislim da će danas gledalci doći na svoje. Mislim da se mora odigrati dobra utakmica. Mi smo se pripremali za ovu utakmicu kao i za sve druge utakmice. Odigrali smo već jednu par derbija gdje smo, zna se da nismo izgubili još utakmice, nadam se da ni danas nećemo izgubiti. Dapače, mislim da moramo ostvariti dobar rezultat koji nas onda nosi prema jesenskom prvaku. Fešta zaista velika, u Vidovcu se sprema i limena glazba, navodno će i s padobramom biti spuštena lopta na centar prije utakmice. Fešta će biti prava. Mislim da je sve super organizirano, čak s padobranom će se spustiti lopta na centar, igra se sa loptom dar iz šturma. Gospodin Zavrtnik, vaša momčad ima 4 boda prednosti uoči ove utakmice, znači vi ćete i u slučaju negativnog rezultata ostati prvi na tablici. Kakva su očekivanja u danjem tijeku prvenstva? Da, mi ostajemo prvi nakon, mislim da najbolj negativni rezultat. Mi ostajemo prvi, imamo još 2 kola, dolazi nam Bukovčan doma i idemo van u Bujanec. Mislim da će to isto biti jedan derbi. Vjerujem da nećemo izgubiti ni u Vidovcu, ni u Bujancu. Mislim da smo zaslužili, vodimo praktički kroz ovaj dio prvenstva. Nismo izgubili utakmice, imamo dobru ekipu, dobro izbalansirane dečke koje pod vodstvom izuzetnog trenera Zlatka Debana i mislim da smo zaslužili da budemo jesenski prvaci. Na proljeće ćemo se pripremiti opet dobro i mislim želja nam je da uđemo u 3. Hrvatsku nogometnu ligu. Da li možda očekujete nekakve negativne konotacije na današnjoj utakmici, ekscese? Neki su najavili čak i mogućnost prekida, da li možda vi vjerujete u to? Ja ne vjerujem u mogućnost prekida, to su sve prijatelji, dečki su maksimalno motivirani i mislim da smo je toliko pripremili da mislim da niki ekscesa na igralištu neće biti. Pa ja isto osobno ne vjerujem u nikakve ekscese. Normalno da derbi nosi svoje, to su posebne utakmice. Evo, gospodin Biškup je najavio da će doći oko 1000 ljudi. Međutim, mislim da to se treba proći u jednom sportskom, korektnom odnosu. Nek pobjedi bolje, ja se nadam da smo to mi i da ćemo postići dobar rezultat. Mi vam želimo sportski sreći jednima i drugima i nek zaista pobjedi bolji, spektakl može početi. Iz uvodnog razgovora više je nego očito da je optimizam u oba nogometna tabora na visokoj razini. A kako je bilo na samom igralištu u Vidovcu, pogledajmo. Počelo je svečano, uz najavljenu limenu glazbu i pripadnice ljepšeg spola.
a zatim je načelnik općine Vidovec, gospodin Bojan Lukavečki, uručio veteranima Nedeljanca loptu kao nagradu za osvojeno drugo mjesto na državnom natjecanju u svojoj kategoriji. A što se tiče lopte kojom je odigrana ova dugo očekivana utakmica, ona je, kao što je i najavljeno, poklon nogometnog kluba Šturm iz Graca. Štoviše, to je jedna od lopti kojom je prije samo nekoliko dana odigrana utakmica Europske lige prvaka između Šturma i škotskog Glasgow Rangersa. Lopta ipak nije spuštena padobranom, već izravno iz aviona, no zato je padobranac na centar igrališta donio zastavu domaćeg kluba, na opće oduševljenje navijača budućnosti. Naravno, ni gosti nisu ostali dužni. Veliki transparent i obilje zastavica i balona samo su dio prekrasnog dekora uz igralište u Vidovcu. Sama utakmica protekla je uglavnom u znaku ipak kvalitetnijih gostiju. Iako su domaći najavljivali sigurno, neki čak i uvjerljivu pobjedu, iskusniji i igrački superiorniji gosti nastavili su svoj niz uspješnih igara i u teškom i rezultatski dramatičnom dvoboju izborili još jednu vrlo važnu pobjedu. Nakon početnog ispitivanja snaga, prvi opasni udarac izveo je Križanec u redovima domaća. Zatim 2 serije kornera, najprije za goste, a potom i domaće nogometaše. Epilog obostrano bezuspješno. Nakon toga udarac isprobava gostujući kapetan Prekupec, a već u sljedećem napadu velika radost domaćih. Nakon udarca iz kuta s desne strane, najviši je u skoku Menjak i to je 1:0. Igrala se 25. minuta. No radost Vidovčanaca nije dugo trajala. Već u sljedećem napadu Ubač je s lijeve strane spretno iskoristio mladi Kuščer i poravnao rezultat. Bilo je to i sve što se tiče zanimljivosti u prvom dijelu. Posebno je važno napomenuti više nego korektno navijanje s obje strane, zahvaljujući čemu su i pripadnici policije mogli uživati u ovoj lijepoj nogometnoj predstavi. Nastavak je donio nešto slabiju i rastrganiju igru u kojoj su domaćini pokušavali doći do prednosti, no umjesto toga pogodak su postigli gosti, točnije Bistrović u 82. minuti. Do kraja su još domaći zaprijetili preko Grđana i to je bilo sve. Zasluženo slavlje gostiju koji su ipak pokazali da su trenutno bolja i zrelija momčad. No najvažnije je da je ostalo dobro raspoloženje na obje strane, što pokazuju i sljedeći kadrovi. Draž nogometne igre osjetili su i oni koji inače nemaju velike prilike za to. A što se tiče gostujućih navijača, oni već sada